Velik imetak. Radosna vijest iz današnjega evanđelja jest: Bogu je moguće darovati nam spasenje. Bog nas može spasiti i onda kada je nama ljudima to nemoguće. Koliko smo puta u našem životu to iskusili. S pravom se učenici čude, zapanjeni snebivaju se, pa već stari zavjet uči kako s mudrošću sva dobra dolaze. Nije li i danas tako? Novac pokreće svijet, bogataši, makar i u sjeni, vuku konce. Ako imaš čime platiti, možeš sve. Ili što god hoćete poduzeti, prvo se pita za financije. A Isus, učitelj, proglašava da Bog kraljuje po drugim zakonitostima. Ako imam mnogo toga, ništa mi ne vrijedi. Vrata Božjega kraljevstva ne otvaraju se tako. Povlašteni evanđeoski sretnik do u dubinu svoje duše osjetio je kako je živa Božja riječ, najoštrija, prodire do kraja, sve razotkriva. Poklonio se pred Isusom kleknuvši. Od malih nogu čuvao je zapovjedi koje štite život, brak, posjed, istinu. Poštovao je svoje roditelje. Postavlja ključno, sveto pitanje o vječnom životu, pitanje koje bukti u svetom središtu svake duše. Zaradio je onaj ljubazan, moćan, otajstven Isusov pogled, kakav će dvaput učenici potom na sebi osjetiti. Osvojio je ljubav srca Isusova. Ali završetak je žalostan. Čovjek odlazi, nije pošao za Isusom, pošao je za svojim imetkom. Je li mu lice gotovo kao Kainovo, namrgođeno, mrko, bolno, žalosno? Gospodin nudi mudrost koja je više nego žezla i prijestolja, bolja od bogatstva svih dragulja, zlata i srebra. Današnje evanđelje pouka je o umijeću ostavljanja, pouka o velikoj slobodi. Možemo se posve usmjeriti na evanđelje, okrenuti se posve Isusu i osloniti se na Boga koji nas može spasiti. Obećanje je Isusovo čudesno, govori o sadašnjem životu, realistično. Ovdje ima svakojakih progonstava od kojih zbog svoje vjere trpimo. Ali već ovdje, govori Gospodin, imat ćeš 100 puta veću obitelj, imat ću braću i sestre, imat ću djecu koja su vrhunsko veselje i živa ljubav srca moga. Imat ću majku koja se s najvećom ljubavlju brine za mene. Imat ću dom i koliko god treba polja za rad. Tako Isus gleda na svoju crkvu. Ali onda jasno govori i onome poslije, o budućemu životu kojemu se nadamo, koji vječno traje, cvjeta i buja bez prestanka. Je li problem Isusova evanđelskoga sugovornika dubok i mračan? Nedostaje mu jedno. Jedno je potrebno, reći će učitelj Marti. Već na početku ovoga susreta morao je upozoriti ovoga čovjeka na jednoga Boga, na jedinstvenu Božju dobrotu. Može biti da u brizi za imanje i za ispunjavanje propisa toliko gledam na sebe i postanem tolik egoist da ne vidim onoga koji od svoje volje i dobrote, po svojoj odluci, daje baštinu koju tražim. Može se dogoditi da zaboravim tko daje zapovjedi, da izostavim one prve tri, da nemam Boga. Što će mi sav veliki metak ako nemam svojega gospodina za kojim idem, ako nemam blago na nebu? Današnje evanđelje Isusova je pohvala svim majkama i očevima koji su dali život svojoj djeci. Pohvala obiteljskim odnosima u kojima ljubimo braću i sestre. Pohvala silnom trudu oko vlastitoga doma u kojemu živimo i oko rada, oko svih poslova koje činimo za svoje dobro i za dobro drugih.
Gospodinova je to pohvala svakoj konkretnoj brizi za siromahe, kojih uvijek imamo uzase. Ali današnje evanđelje još je više poziv na obraćenje i veliko je ohrabrenje da prihvatimo pravu duhovnu slobodu. Da svom dušom pođemo za svojim gospodinom i sve što poduzimamo da zbog njega radimo. Tako nam neće nedostajati onaj jedini dobar, onaj jedan Otac na nebesima. Tako ćemo imati veliku, najveću obitelj, a blago naše bit će u vječnoj riznici na sigurnom.